Batiste brand se odlučio sudjelovati na Beauty Blog Dayu zato što su globalna iskustva brenda takva da se sudjelovanje na ovakvim događanjima pokazalo jako korisnim. Kada smo došli na hrvatsko tržište prije 2,5 godine, blogerice su jako dobre recenzije pisale o nama, pa smo se odlučili s njima danas malo i podružiti. Batiste brand je na svjetskom globalnom tržištu prisutan više od 30 godina. Na tržištima na kojima je prisutan u svijetu zauzima tržišni udio u šamponima za suho pranje kose veći od 80%. Na hrvatsko tržište došli smo prije neke 2,5 godine i pokazali se da je to brand, to je zapravo bio jedan prvi beauty šampon za suho pranje kose. Prije toga su šamponi za suho pranje kose bili više nekakve medicinske prirode ili one profesionalne, prodavali su se u frizerskim salonima. Kada smo došli na hrvatsko tržište, mi smo ga odlučili isprezentirati i pokazati kako on djeluje na ženama koje imaju danas jako zgusnut dnevni raspored, koji imaju karijeru, koji doma brinu o obitelji, a mogu ponekad onda i prevariti svoj klasični šampon ili frizera, što je bilo pokazano i na prezentaciji, pa onda za 1 minutu imati lijepu frizuru.